Sad, pošto su ljudima strani kolektivni identiteti i suosjećanje sa drugima na temelju kolektivnih identiteta, ja ću zapravo tu nudim dva detaljčića koja će mladim ljudima u Hrvatskoj dati do znanja zapravo kakvo je to bilo mjesto. Dva imena sam izabrao, jedan je Mihovil Pavlek, to je bio HSS-ovac, osoba apsolutno omiljena u sjevernoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, osoba koja je na svoje ime dobivala na izborima u Podravini gotovo 75% glasova na listi HSS-a. Taj čovjek je mučki ubijen 1942. u Jasenovcu jer nije htio imati posla sa ustašama, bio pravi narodni tribun i za razliku od njih koji su dobili manje od 1% glasova, on je zapravo bio reprezent naroda u istinskom smislu. A drugo ime, ako već nije dovoljno strašno što su radili svojem narodu, ime Vlade Singera, ustaša emigranta koji je 1932. bio u Borgo-Ditaru i na Liparima, čovjek koji je bio osnivač Ustaške nadzorne službe u NDH, on je ubijen samo zato jer su Njemci rekli da ne žele imati posla sa Židovom. Ako su to mogli svojem čovjeku napraviti, i njega su 1942. ubili, Vladu Singera, prvo mu isporučili cijelu obitelj bratovu u logor, pa brata, pa njegovu obitelj i na kraju njega ubili. Čovjek koji je bio s njima 9 godina, samo zato jer su Njemci rekli negativnu riječ, odmah su ga se riješili. Ovime ne želim umanjiti, glavne žrtve su bili naravno Srbi, Židovi i Romi, nego samo želim, možda je bolje na takvim plastičnim primjerima, mladim generacijama koje imaju nacionalni osjećaj koji nije ništa loše, dati do znanja kakva je to bila manjina. Ovo nije priča u kojoj se Hrvatska mora ispričavati, u kojima nosi kolektivnu krivnju, tek shvatiti koliko malen broj ljudi, jer broj ustaša dobrovoljaca nije nikad prešao 40.000, a ustaška obrana koja je čuvala logore nikad 8.000, koliko zla može počiniti, koliko mračni oblak može nadviti na tuđe narode i nad svoj narod i koju mi pouku iz toga moramo izvući.